Lijep pozdrav svima, moje ime je Tatjana Topalov i u sklopu projekta Darda, Dajmo radost Dardi, koji provodi Crveni križ Darda sa svojim partnerima, Udrugom za ruralni turizam Đola i Centrom za socijalnu skrb Beli Manastir, obilježavamo Svjetski dan smijeha. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. U prethodnoj radionici govorili smo o utjecaju smijeha na duh čovjeka. U ovoj radionici govorit ćemo o utjecaju smijeha na fizičko zdravlje čovjeka, jer je smijeh snažan stimulans koji utječe na cjelokupno zdravlje. S fiziološkog aspekta radi se o fizičkoj vježbi koja izaziva kontrakciju mišića lica, što stimulira potkožne krvne žile, poboljšava protok krvi i dovodi krv u mozak. Smijeh opušta mišiće, a mišićna napetost i stezanje najčešće su uzrok bolovima u vratu, u leđima, u slabinama. Prema istraživanjima, smijeh jača trbušne mišiće na sličan način kao i prilikom izvođenja trbušnjaka. Sad pričaju muž i žena, znači sjede za stolom i pričaju i sad pita žena muža kao koliko ti mene voliš od 1 do 10? I kaže njoj muž pa od 1 do 10 te obožavam, ali oko 11 moram u kafanu. Smijeh povećava otpornost prema bolu, ublažava glavobolje, pozitivno djeluje na krvni tlak, na stezanje u grudima, na sprječavanje bolesti srca i krvnih žila, čime se smanjuje rizik od srčanog i moždanog udara, pumpanjem krvi i povećanom potrebom za kisikom. Smijeh povećava obrambene sposobnosti organizma i izvanredno je sredstvo za uspavljivanje i olakšavanje sna. Provjetravajući cijelo tijelo, smijeh može produljiti život. Aktualna medicinska istraživanja pripisuju smijehu vrlo pozitivne učinke na zdravlje i općenito na dobro stanje čovjeka, jer između ostaloga oslobađa biokemijski spoj poznat kao endorfin ili možda poznatiji kao hormon sreće. Endorfin koji se luči u hipotalamusu, dijelu mozga koji je zadužen za vezu živčanog i endokrinog sustava, olakšava bol i izaziva euforiju. Zašto morski pas nema krila? Zato što mu ne trebaju. Iz ove dvije radionice o smijehu kao lijeku na duh čovjeka i na fizičko zdravlje čovjeka možemo zaključiti da taj učinak nikako ne može biti negativan. Stoga, zaključak je smijmo se više. Evo ga. Probat. Lijep pozdrav svima. Lijepo, šuškaš mi. Pa šuškam, čekaj da jedem. Da idem tamo, a? Kako hoćeš sve jedno? Idem tamo.